Odvjetnik predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine Živka Budimira predao je žalbu sudu Bosne i Hercegovine. Sada se očekuje odluka apelacionog vijeća. U žalbi između ostalog navedeno da zakon o pomilovanjima već 4 godine nije bio na snazi u Federaciji. Smatra da tužiteljstvo Bosne i Hercegovine nije iznijelo dovoljno dokaza za pritvor Živka Budimira. Pored toga, odvjetnik Ragib Hadžić tvrdi da će sljedeći koji će na sličan način biti uhapšeni u Bosni i Hercegovini biti jedan ugledni Srbin i jedan ugledni Bošnjak. Žalio sam se na osnov sumnje, dakle kao taj takozvani objektivni uvjet za određivanje pritvora. Nalazim i smatram i duboko sam ubijeđen da kompleks dokaza i činjenice koje je tužilac ponudio sudu ne opravdavaju mjere krivične represije prema gospodinu Budimiru koje su ovog trenutka na snazi. Također navodi da već 4 godine u Federaciji ne funkcioniše zakon o pomilovanju. Javnost ne smije zaboraviti da je molba za pomilovanje pravo osuđenog lica i da je pomilovanje kao akt milosti države u stvari primarno u funkciji resocijalizacije osuđenog. 5000 maraka je jedino što tužilaštvo ima kao dokaz, a odbrana tvrdi da je to novac koji je predsjednik Budimir uzeo iz blagajne za putovanje u Libiju. To je potpuno legalan novac, državni novac koji je predsjednik za potrebe svoje funkcije imao. Advokat tvrdi da su do predsjednici imali uvid u dokumentaciju isto kao i Živko Budimir. Sva pošta koja dolazi u ured predsjednika dolazi u triplikatu. Dakle, dolazi i do predsjednice. Što znači da je svaki od njih mogao, ako je htio, da interveniše. Veliki broj pomilovanja pravda i velikim brojem pristiglih zahtjeva za pomilovanje. Zašto da ne, ako je za 4 godine skupljeno oko 2000 molbi, o kojima nije rješavan. Manji broj pomilovanih u Republici Srpskoj opravdava činjenicom što se u tom entitetu nalaze samo 2 zatvora. Hadžić tvrdi da Živko Budimir nije jedini na tapetu. Zbog načina na koji je ovo sve skupa urađeno, zbog teatra apsurda pred predsjedništvom Bosne i Hercegovine 26. ovog mjeseca, pitanje ko je sljedeći, a pošto se u Bosni i Hercegovini sve radi u triplikatu, sljedeći će biti neki ugledni Bošnjak i neki ugledni Srbin.